sam zajedno sa svojim suradnicima obišao gradilišta na području grada Zagreba. Najprije smo posjetili gradilišta 4 zamjenske kuće na području Markuševca, čija je ukupna vrijednost oko 650.000 eura. I sami ste vidjeli da su to zgrade koje su na vrlo zahtjevnom terenu i zbog toga jesu tako veliki troškovi gradnje tih zamjenskih kuća. I ja sam uvjeren, nadam se, da će sukladno dinamici radova i ugovorenom roku u idućih 2,5 mjeseca značajan dio kuća na području Markuševca i Sjeverno Maksimira biti završen. Nakon toga smo obišli u prilazu Đure Deželića jednu konstrukcijsku obnovu višestambene zgrade, čija je ukupna vrijednost konstrukcijske obnove koje je financira Vlada Republike Hrvatske 500.000 eura. Do cjelovite obnove, kao što vam je to i predstavnik stanara malo prije rekao, stanari će, jednostavno vlasnici te zgrade, njih 7 stanova sami osigurati sredstva za cjelovito uređenje zgrade kako bi mogli usvojiti. I evo, došli smo na kraju ovog današnjeg obilaska ovdje na Dežmanov prolaz, gdje ćemo pogledati i uvjeriti se sa stanjem radova zgrade u vlasništvu Republike Hrvatske, kojom upravlja moje ministarstvo državne imovine. To je značajan zahvat. Cjelovita obnova zgrade je negdje oko 12.000.000 eura. Sama konstrukcijska obnova je oko 9.000.000 eura, oko 2000 kvadrata. Planirani rok završetka konstrukcijske obnove ove zgrade je studeni ove godine. U razgovorima sa izvođačima mi smo uvjereni da će se ti rokovi ispoštivati. I da pogledamo kako i na koji način ubrzati cjelokupnu obnovu na području grada Zagreba. Približavamo 4. obljetnicu potresa. Htjeli bi jasno da naši sugrađani, prije svega, da se njihove zgrade obnove, da zamjenske kuće izgradimo, i to je naš cilj. 1500 javnih nabava, odnosno nabava za 1500 lokacija objavljen. Rekao sam puno puta i sada ponavljam ovdje vama, kada bismo 2/3 tih lokacija mi mogli realizirati i odabrati izvođača, bio bi presretan. Na tome unutar ministarstva sada razgovaramo o jednom drugačijem načinu provedbe javne nabave, kako ne bismo od 3 nabave jednu, a nekad i 2 praktično poništili. Pa onda to sve zajedno značajno usporava obnovu, ali ono što ne možemo napraviti je to da prihvaćamo ponude koje je značajno da prelaze projektantske cijene. To ne možemo nikako prihvatiti. Zbog toga ponude nabave i često puta ponavljamo i na kraju prihvaćamo one ponude koje su u okviru prihvatljivoga, u okviru onoga što kao ministarstvo možemo iz postojećih cijena radova prihvatiti i na taj način realizirati samu obnovu onako kako bi htjeli. Htjeli bi da je ona još brža, htjeli bi da je ona još protočnija, nedinamičnija, ali s obzirom na ograničenja koja imamo, s obzirom da je Hrvatska građevinska operativa itekako angažirana, da je iznimno veliki obujam radova, da je negdje oko 6% cjelokupnog hrvatskog BDP-a na rukama hrvatske građevine, onda nam je to i razumljivo da su cijene takve kakve jesu i da često puta nam se zna i dogoditi da čak niti na objavljenu javnu nabavu nemamo gdje nema. Ovaj dio se ovoga... Nije si smio demontirati, štipio se većinom i vraća se nakon restauriranja.
jako je splitsko, vam. Jako je Dobro. Evo.